Dragi gledaoci, dobrodošli u treće izdanje naše emisije koju realizujemo u saradnji sa Omladinskim resursnim centrom Tuzla i govorimo o društvenim temama, većinom vezanim za mlade, ali ne isključivo. U novom izdanju emisije naši gosti su predstavnici 3 konfesije i govorit ćemo o interkulturalnosti u Tuzli i multikulturalnosti. Između ostalog se bavimo pitanjima koliko su mladi religiozni, imali vjerskog radikalizma u Bosni i Hercegovini i da li politika zloupotrebljava vjeru u našoj državi. Ostanite sa nama. Naš prvi gost je Esmir Efendija Hasanović, koordinator za rad sa mladima pri Medžlisu Tuzla. Dobro nam došli. Hvala, bolje vas našao. Hvala vam na pozivu i želio bih iskoristiti priliku da poselanim i pozdravim i sve vaše gledalce. Evo, s obzirom na to da radite sa mladima, prije svega nam možete reći iz vašeg dosadašnjeg rada i iskustva koliko su mladi religiozni? Pa, ovo je jedno pitanje, onako malo možda zahtijeva i širi odgovor. Kako ćemo postupiti ovom pitanju? Dakle, ako neko za sebe kaže da je vjernik, onda mi više ne možemo ništa dalje propitivati. Ako pogledamo posljednji popis u Bosni i Hercegovini, vidjet ćemo da su preko 96% ljudi su kazali da su vjernici. Neka istraživanja u Bosni i Hercegovini, američka istraživanja, su pokazala da kada govorimo o religioznosti u Bosni i Hercegovini, a samim tim i religioznosti mladih, da Bosna i Hercegovina se nalazi na visokom 6. mjestu po ovom pitanju. Na primjer, na 7. mjestu je Hrvatska, na 10. mjestu je Srbija. Oni su, dakle, kada su određivali ko su visoko religiozne, izuzetno religiozne osobe u društvu, postavljali su pitanja kroz 4 kategorije, 4 segmenta, pa su odnosilo se na to da li je dakle, vjera u Boga sa apsolutnom sigurnošću, potom učestalost molitve, potom dolazak na molitvu u džamiju i tako dalje i tako dalje. Takav je, dakle, možemo kazati da je takav trend i kod mladih i raduje nas da je u posljednje vrijeme sve više mladih se interesira za vjeru, za religiju i oni to pokazuju, evo kada govorimo konkretno o muslimanima, o Bošnjacima na ovom prostoru, hvala Bogu da možemo kazati da je mladih sve više u našim džamijama, da sve više mladih posti, da ćemo na ulici sve više vidjeti djevojaka koje su se odlučile za mahramu, iako nisu završile vjerske škole, završile su neke svjetovne škole, studiraju dakle, druge fakultete, društvene fakultete, ali evo odlučile su se za vjeru jer im vjera predstavlja važan segment njihovog života, dakle neodvojivi dio njihovog života. Evo, s obzirom na to da ste vi koordinator za rad sa mladima, što nam možete reći koje programske i projektne aktivnosti imate, u šta su uključeni i na koji način? Pa mi već 4. godinu organizirano djelujemo na ovom polju rada sa mladima, dakle sa ovom populacijom, značajnom populacijom koja predstavlja budućnost svakog naroda i države. I naravno mi smo naš projekat nazvali projekat Mreže mladih, gdje želimo da okupljamo mlade iz cijeloga našeg grada, ali naravno taj se projekat realizira u cijeloj našoj domovini Bosni i Hercegovini pa i bošnjačkoj dijaspori. Aktivnosti su raznolike, širok spektar tih aktivnosti, dakle od edukativnih sadržaja, nakon toga imamo sportske aktivnosti, imamo humanitarne sadržaje, imamo ekološke akcije. U jednoj od takvih ekoloških akcija, ja mislim da ste i vi to pratili, izvijestili, smo povodom Dana džamija upriličili čišćenje nacionalnog spomenika, odnosno jevrijskog groblja. Dakle, to su radili mladi iz mreže mladih Medžlisa Islamske zajednice Tuzla. Imamo mnogo putovanja, izleta, ekskurzija, druženja sa mladima iz Bosne i Hercegovine, ali evo, kao što rekao, i mladima iz regiona. To su svakako i dobri koraci u razvoju interkulturalnosti u Tuzli. Šta možemo reći prema vašem mišljenju šta bi još moglo doprinijeti većoj interkulturalnosti mladih u gradu? Pa, kada govorimo o ovoj temi, naravno, važno je istaknuti kulturu dijaloga. Naravno, ovdje je važan segment i obrazovanje. Trebamo imati, dakle, kvalitetno obrazovanje gdje će mladi naučiti prije svega
prvo o sebi, a nakon toga učiti i o drugima i upoznavati druge i dati priliku drugima da oni kažu ono što jesu, a ne ono što mi mislimo o njima da jesu. Naravno, interkulturalnost će doprinijeti, evo i ovdje u Tuzli, ali i u Bosni i Hercegovini, i obnova različitih spomenika kulture, vjerskih objekata. Dakle, na više načina možemo poboljšati interkulturalnost u Tuzli, ali naravno i u Bosni i Hercegovini. Mi možemo kazati da vidimo izuzetno dobre tragove interkulturalnosti u Tuzli. Možda nije i zasigurno nije u svim krajima Bosne i Hercegovine tako. Ako pogledamo da u Tuzli na jednom malom prostoru imamo i džamije, imamo i crkve, ako pogledamo nazive ulica, vidjet ćemo da to svjedoči doista o interkulturalnosti, a u nekim drugim krajima Bosne i Hercegovine, ako uzmemo jedan segment kulture, ako govorimo na primjer o jeziku, vidjet ćemo da ima tu mnogo diskriminacije. Da, itekako. Kako se mladi, ali i vi koji radite sa njima i koji imate određene funkcije, osjećate kao predstavnici muslimana u Tuzli u ovom slučaju? Da li se osjećate slobodno i možete li djelovati bez pritiska? Naravno, mi živimo u našoj domovini, u našem gradu, dakle sa svim ljudima koji doživljavaju ovaj grad svojim i ovu državu Bosnu i Hercegovini svojom. Imamo tu potpunu slobodu. Mi se lijepo i slobodno, da kažemo, osjećamo i mislim da je takav slučaj sa prijateljima našim iz drugih vjerskih zajednica, tako koji žive ovdje u ovom gradu, jer mi živimo u jednoj državi koja se zove Bosna i Hercegovina, u demokratskoj državi, a u demokratskim državama prioritet su, dakle, poštivanje ljudskih prava i sloboda, dakle, a pravo na ispovjedanje vjere je jedno od osnovnih zagarantovanih ljudskih prava. I stoga s te strane možemo kazati da smo zadovoljni. Naravno, država bi možda u nekim segmentima mogla još više da potiče ovakve aktivnosti, jer na kraju će i ona imati koristi od toga. Ako govorimo o religioznim ljudima, o vjernicima, o pravim vjernicima, dakle, od takvih ljudi može se očekivati samo dobro. Dakle, kada država bi mogla očekivati od takvih ljudi da budu marljivi, da budu iskreni, da budu čestiti, da će voditi računa ako su poslodavci, da izmiruju plaće prema radnicima, da plaćaju poreze. Ako je s druge strane radnik, on će voditi računa da zaradi tu svoju plaću, onda će voditi računa o drugim ljudima, voditi računa o zajedničkom dobru, o prirodnim bogatstvima itd. Tako da religioznih ljudi, vjerujućih ljudi se ne treba plašiti, već naprotiv, trebamo posticati da imamo što više religioznih ljudi u svim segmentima, u svim porama društva i na takav način zasigurno možemo doprinijeti da se neke pošasti u društvu iskorijene. Da, govorit ćemo i baš o tome nešto malo kasnije. Evo da nam kažete, govorili smo o tome koliko su mladi religiozni, ali šta za mlade predstavlja vjera? Pa možemo kazati da je vjera sloboda. To je sloboda izbora. Vjera je urođeno pravo čovjeka. To je neodvojivi dio čovjeka. Dakle, mi kada govorimo kao vjernici o vjeri, mi ćemo kazati da je to sastavni dio našega života i mi vjeru živimo. Dakle, mi o vjeri ne govorimo, nego mi vjeru živimo. Mi vjeru živimo i vjeru vjernik svjedoči na svakom koraku. Dakle, on je vjernik. Nekada imamo pogrešne teze pa kaže eto treba to biti u džami ili crkvi i tako dalje. Dakle, vjernik je i u džami, ali je vjernik i na ulici, i u prevoznom sredstvu, i na poslu, i u društvu sa prijateljima i tako dalje i tako dalje. Dakle, ono što se ne smije raditi, ono što će nanijeti nepravdu ili štetu drugim ljudima, dakle, vjernik se o tome brine u svakom danu, u svakom trenutku i na svakom mogućem mjestu. Evo, vi ste malo prije pomenuli ono što je potrebno iskorijeniti. Da li ima vjerskog radikalizma u Bosni i Hercegovini i kakvo je vaše mišljenje o tome? Termini poput ovoga, radikalizam, pa i vjerski radikalizam, ekstremizam, nasilni, nenasilni ekstremizam, posljednjih godina su možda najučestaliji, evo i u novinarskim izvještajima i na portalima i tako dalje. I ovdje možemo
pristupiti sa različitih aspekata, sa različitih stanovišta. Dakle, šta bi to značio vjerski radikalizam? Ne treba kazati za nekoga, bio bi to pogrešan termin, da je neko vjerski radikalan ako se u svome životu, dakle u svom privatnom ili društvenom životu poštuje principe svoje vjeri. Nego ovdje, vjerovatno i vi mislite, dakle, na jednu vrstu ekstremizma ili nasilnog ekstremizma gdje neki ljudi, pojedinci, pokušavaju neke svoje postupke opravdati razumijevanjem vjeri. A ti njihovi postupci su u potpunosti antivjerski, antiljudski, anticivilizacijski. Ja kada govorim kao Bošnjak, kao musliman, dakle, evo ovdje već, hvala Bogu, 500 godina kako živimo islam na ovim prostorima, nije nigdje zabilježeno, ni jedan slučaj da je neki mladić ili djevojka ili bilo ko drugi otišao iz džamije sa džume namaza, sa nekog predavanja, sa nekog skupa iz džamije i da je po tim dojmom što je čuo ili što je radio u džamiji, dakle, da je napravio nekome neku nepravdu ili štetu. A naravno, mi vidimo i to često vidimo iz medija da postoje neke parainstitucije gdje njihovi sljedbenici, pripadnici tih parainstitucija, nije im teško otići na strana ratišta, pa odu u Siriju, pa odu u Ukrajinu, pa onda i u našoj domovini Bosni i Hercegovini, u onim mjestima gdje je počinjeni veliki zločini, vidimo marširanje nekih ravnogorskih pokreta i tako dalje. Dakle, ima, tome svjedočimo. Ali evo, mi kao pripadnici vjere, dakle, govorimo da, kao pripadnici vjerskih zajednica, da to nisu naši produkti, to nisu naši rezultati, nego to su, i o tome naravno treba da se pozabavi državama, obavještajni sigurnosni agencije države. Da, koliko toga ima kod mladih kada govorimo, evo da ne idemo baš u tu krajnost, jeli, ratišta i slično, ali da se dotaknemo malo ovih fašističkih poruka koje možemo vidjeti da li na nekim sportskim susretima, da li u natpisima na nekim objektima i slično. I šta sa tim učiniti? Kratko komentar i gdje nas to vodi u budućnosti? Naravno, vidjet ćete vi, evo sada su društvene mreže najbolji pokazatelj tamo da može svako pisati i govoriti šta hoće bez ikakve, da kažemo, odgovornosti. I vidjet ćemo mi tih fašističkih poruka od strane mladih. Nekada oni imaju svoje ime i prezime, nekada ne imaju, kriju se pod lažnim imenima i tako dalje i tako dalje. Naravno, ovdje, kao što sam kazao, to je problem cijeloga društva. Mi kada govorimo o mladima koje mi odgajamo na neki način, koji su vezani za vjerske zajednice, zasigurno takvom ponašanju nema mjesta. Da li politika zloupotrebljava vjeru u Bosni i Hercegovini? Pa teško je sada, ne bih želio nikome suditi šta su njihove namjere i suditi o njihovim dijelima. Političari su također ljudi, imaju pravo biti religiozni i drago mi je da ima, hvala Bogu, takvih političara. Kao što smo govorili gore o mladima, isto bi tako i važilo. Bilo bi dobro da imamo što više vjerujućih ljudi i u politici. Da, ali koliko se to zloupotrebljava? Pa ima, naravno, ima ti sigurno i zloupotreba, ono što se koristi u dnevno-političke svrhe, ali mi smo pametan narod Bosne i Hercegovine i mi to prepoznajemo. Otprilike kada dođe izborna godina i tako dalje, mi znamo oni koji su iskreni i oni koji nisu, ali eto, ne govorimo puno o tome, ne želimo nikome suditi, svako će i odgovarati za svoje postupke. I evo za kraj, kakva je vaša ocjena interkulturalnosti u Tuzli i multikulturalnosti? Kao što sam kazao, dakle, na početku, da možemo svjedočiti doista postojanju multikulturalnosti u cijeloj Bosni i Hercegovini kroz vijekove. Ali posebno o interkulturalnosti možemo svjedočiti u Tuzli. Evo pa sam naveo neke primjere kao što su vjerski objekti, bogomolje, naravno nazivi ulica, ustanova i tako dalje i tako dalje. Možda kada govorimo kao pripadnici najveće vjerske zajednice u Bosni i Hercegovini, kao muslimani,
možemo kazati da je ovo izuzetno važno pitanje, multikulturalnost i interkulturalnost. O tome govori islam. Dakle, to su vrijednosti koje uspostavlja islam. Islam o njima govori afirmativno. U Kur'anu se govori da la ikrahe fid din, da nema prisile u vjeri, da su ljudi slobodni. Mi kao muslimani vjerujemo u sve poslanike, dakle od Adema alejhiselam pa Ibrahima i Musa, Isa i tako dalje do Muhameda alejhiselam. Vjerujemo u sve objavljene religije. Ehlul Kitabije, pripadnici objavljenih religija u muslimanskim društvima imaju poseban status, imaju zaštićen status. O ovome, dakle, možemo govoriti kroz cijelu historiju. Ja bih samo možda napomenuo neke primjere kroz historiju muslimana. Ako se vratimo na prije 15 stoljeća na život doba Božijeg poslanika, alejhiselam, spomenut ćemo, to je neizostavno spomenuti Medinski ustav ili Medinsku povelju. Neki će kazati da je to prvi pisani ustav u svijetu, gdje reguliše odnose između muslimana i jevrejski tada zajednici u Medini. Nakon toga možemo govoriti o 1463. o Ahdnami sultana Mehmed Fatiha prema bosanskim Franjevcima. Pa onda možemo govoriti o 42. godini i drago mi je da to naše komšije, pravoslavci, ističu o tom civilizacijskom činu muftije Ševket Efendije Kurta, koji je 1942. godine spasio sigurno Srbe od planiranog genocida i tako dalje. Dakle, mi možemo i kao muslimani imamo pravo o tome govoriti, ali evo i kao Bošnjaci i oni koji žive, dakle, u ovom dijelu grada u Bosni i Hercegovini, u Tuzli, možemo biti na ovaj segment izuzetno ponosni. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Nastavljamo govoriti o istoj temi sa Franjom Ninićem, župnim vikarom u Franjevačkom samostanu Tuzla. Dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Vi nam možete svjedočiti o historiji i ponašanju mladih, ali naravno i starijih u Tuzli. Šta mislite, koliko ima multikulturalnosti u Tuzli kao i interkulturalnosti? Evo ovako, Tuzla je za sebe jedna posebna sredina. Ja sam duše ovdje rođen i evo već neko vrijeme ovdje živim. I mogu kazati, ne toliko možda za iskustvo mladih, koliko evo možda negdje ljudi mojih godina, da u Tuzli postoji jedna vrsta, barem načelnog traženja, dakle, nekog interkulturalnog dijaloga, ako ćemo tako govoriti. Ne trebamo se puno, inače imamo problem stalno s terminologijom. Govorimo jako puno o interkulturalnosti, multikulturalnosti, multireligioznosti, multiperspektivnosti, kako god hoćete, postoji puno jako tih multi stvari. Međutim, ono što ja imam iskustvo iz života ovdje, a iskustvo, evo, kao vjerski službenik, dakle, radeći ovdje u Tuzli, je da ta interlatinska riječ zapravo i to znači, da se nešto prožima između se. Da postoji, dakle, jedna vrsta prožimanja različitih kulturalnih pripadnosti. Kod nas ona je redovito vezana bilo uz etničke, bilo uz religijske pripadnosti, da postoji jedna vrsta međusobnog prožimanja. Vaše pitanje je bilo usmjereno prema iskustvu mladih. Ja poznajem nešto malo mladih ljudi koji su aktivni pri Franjevačkom samostanu u Tuzli. Oni se zovu Franjevačka mladež ili Frama. Njih ima 20-ak, to su uglavnom studenti ili završeni srednjoškolci koji pokušavaju na jedan način možda to i malo praktičnije svjedočiti. Ja sam ih, jer sam zajedno sa kolegama iz islamske zajednice, iz pravoslavne crkve, mi smo ovdje u Tuzli, dakle, skupljeni u jednu malu organizaciju koja se zove Odbor za međureligijsku suradnju Tuzla, koji je dio, dakle, jednog većeg projekta Međureligijskog vijeća u Bosni i Hercegovini, dakle, i ja sam, dakle, kroz projekte koje radi naš odbor i kroz projekte koje radi Međureligijsko vijeće, ja sam uključio njih otprilike 6-7, dakle, u projekte koji se baš bave tim pitanjima. To znači, uglavnom na polju međureligijske suradnje, to znači, dakle, kontakta, dakle, mladih koji pripadaju različitim vjerskim zajednicama. Međutim, oni se ne bave samo tim pitanjima. Upravo se bave ovim što ste vi mene upitali, to znači pokušaja vezivanja na jedno mjesto
različitih, sad opet je to teško govoriti kod nas, različitih kulturalnih pripadnosti. Kod nas se te stvari, nažalost, nisu dovoljno još domišljene. I evo, da se vratim samo na ovo, dakle, i imam iskustva da većina tih mladih, dakle, cura i dečki koji idu, dakle, na različite seminare, sad se to uglavnom radi online, dakle, da imaju, dakle, jedan blizak dodir, dakle, sa mladima iste generacije koji su aktivni, evo, konkretno u islamskoj zajednici Bosne i Hercegovine, u pravoslavnoj crkvi ili u židovskoj zajednici, u židovskoj općini ovdje. I ono što bi trebalo činiti nije samo, dakle, slušati evo što ovi mladi, dakle, traže ili govore u svojim ovim projektima, nego kušati utjecati, dakle, evo, to se može uraditi ili preko vjerskih poglavara ili preko medija, evo vi konkretno, ili na različite načine utjecati, dakle, na one koji mogu odlučiti o nekim procesima u društvu, dakle, kušati da oni kušaju graditi jedno inkluzivno ili interkulturalno društvo, ali to ne mogu učiniti ni ja kao vjerski službenik, ne znam, moje kolege ovdje u Tuzli, možda čak ni Rejs, niti kardinal, niti neko iz židovske vjerske zajednice, to mogu učiniti, dakle, oni koji odlučuju i koji su na vlasti. Interkulturalnost je više potrebnija politici i političkim elitama nego što je potrebna, evo, možda nekome nevladinom sektoru ili građanskom društvu. Evo, kada ste to pomenuli, da li politika zloupotrebljava vjeru u Bosni i Hercegovini? Vidite, odnos, dakle, religijskog i političkog u Bosni i Hercegovini vam je vrlo složen. Dakle, tu ne postoji samo da politika zloupotrebljava religiju, neće reći vjeru. Vjera vam je osoban nekakav odnos ili privatna moja duhovnost. Religija kao nekakva formirana vjera, formirana duhovnost, dakle, postoji neke strukture u njoj i tako dalje. Dakle, tu vam postoji princip dvostrukog utjecaja. S jedne strane, dakle, političari će uvijek pred izbore ili kad god im treba naglasiti svoje vjersko ili religijsko opredjeljenje, bilo koje od ovih naših tradicionalnih vjerskih zajednica, da bi, dakle, kod svojih birača, koji su također vjernici, probudili neke vrste emocija i simpatija, pa da onda fino oni za njih glasuju. Na taj način, naravno da postoji, i uvijek je tako bilo kroz cijelu povijest, religija je uvijek bila jedan kohezivni faktor koji ljude je mogao zbližavati na način da u njih ugrađuje neke pozitivne etičke modele ili zapovjedi, ili mogla biti, dakle, kohezivna jedna snaga koja se tumači kao politička. Tako da kod nas onda opet ću vam kazati da će biti, dakle, katolička crkva u Bosni i Hercegovini bit će bitni stup hrvatskog identiteta. Islamska zajednica bit će temeljni stup bošnjačkog identiteta. Srpska pravoslavna crkva je temeljni stup srpskog identiteta. I tako dalje. I na taj način, naravno, da će političari tu vrstu kohezivnog faktora koristiti uvijek za svoje neke uske interese da dobiju glasove na izbor. S druge strane, vjerske zajednice koriste svoj danas dobar položaj u političkom narativu i političkoj javnosti, dakle, da bi one određene svoje ideje ili svoje vrijednosti, dakle, iznijele, to znači, bilo u politički govor, bilo u odluke, na primjer, u parlamentima. Evo, imamo u susjedstvu u Hrvatskoj, vidite da jako puno postoji utjecaj katoličke crkve, naprijed čak i na donošenje nekih zakona, tipa koji se tiču pobačaja, određenog, dakle, kad počinje ljudski život, kad završava, zatim, dakle, neke odredbe koje se tiču ekologije i tako dalje. Ja volio kad bi kod nas vjerske zajednice bile u tom smislu politički angažiranije, da svoje, dakle, pozitivne, dakle, ideje koje nose iz svojih svetih tradicija i svetih knjiga, dakle, da oni njih pokušaju ugraditi u politički sustav, ali ne da to budu opet ove stvari jačanja nekakvih isključivih identiteta i tako dalje, nego da ugrađuju, na primjer, evo ja konkretno pripadam Franjevačkom redu koji imamo našeg utemeljitelja izačnog Svetog Franju Asiškoga, koji je kao zaštitnik ekologije. Naprimjer, ja volio kad bi, evo, i moja zajednica i katolička crkva više bila angažirana, dakle, u nekom zakonu koji će zabraniti
interesantni, na prvo, mini hidroelektrane koje zagađuju rijeke, tako da gdje bismo spašavali, na primjer, šume i tako dalje. I naravno, kad bismo mogli nešto, dakle, učiniti, dakle, da se u političkom govoru, u političkom diskursu i u odlučivanju u parlamentima, vladama i tako dalje, da se nešto malo, na primjer, principa pravednosti, solidarnosti i tako dalje, dakle, tih velikih principa ljubavi, poštivanja drugoga, drugačijega i tako dalje, da se to može nekako malo preliti u politički govor i da na taj način neko utječe onda religija na politiku, ali ne utječe ona nju da ju pravi, dakle, nekom ideologijom novom, nego joj daje jedan sadržaj unutra, što je jedan teolog kazao, dakle, kultura ili politika, kako hoćete, ona je jedna vrsta ljušture, kaže, koju religija može dati određeni sadržaj, ali ne da bude, dakle, iskorištena na neki ideološki način, pa da onda dobijemo situaciju kako sad mi imamo, a to znači sistem međusobnog uvjetovanja, dakle, da bi se jačali, na primjer, partikularni identiteti koji kod nas, naravno, najjači i najprisutniji u društvu. Koliko možemo, evo, kratko da kažemo, kada govorimo o religijskom, i evo, i to su opet teški termini, religijskom ekstremizmu, radikalizmu, fašističkim porukama koje vidimo od pojedinih mladih, ne znam, na sportskim susretima, natpisima i slično. Nažalost, uglavnom od mladih, koji možda ni ne znaju, ni ne poznaju toliko historiju, pa sada se pitamo i šta dalje ako na mladima svijet ostaje, kakve su to poruke i nada za budućnost. Evo, kako možete to prokomentarisati? Možda postoje negdje neki mali džepovi mlađih ljudi koji su nasjeli možda na neke ekstremističke ideje. Svaka od ovih naših velikih religija u sebi negdje iznutra krije malo nasilja i onda se zna dogoditi da možda to onda mediji isprate sa izuzetno velikom pažnjom. Ono što bi trebali činiti, ja sad govorim s ove strane, dakle, i vjerski poglavari i mi ljudi koji radimo unutar vjerskih zajednica, trebalo bi, dakle, činiti sve da mladi ljudi koji stječu znanje, dakle, kod nas u vrlo lošim školama, znači u školama koje su redovito nacionalno prilično obojene, koje su negdje sužene, čak i u tim nekakvim mogućnostima dijaloga unutar toga, koji studiraju na fakultetima koji više nisu tako dobri. Tako da tu može negdje, neka zna biti produkt takvog lošega obrazovnog sustava, zna biti produkt, dakle, osoba koja može steći neke radikalne stavove. Postoji jedna vrsta etničkog ekskluzivizma između naših naroda ovdje, koja je povezana opet sa pripadnošću određenim religijskim zajednicama. A ona je vezana sa članstvom nekim političkim strankama. Tako da, opet te političke stranke imaju utjecaj, dakle, na obrazovanje, osnovno, srednje, na akademsko i tako dalje. Dakle, može se dogoditi, dakle, da zaista da mi stvaramo možda negdje neke male monstrume koji eto, prave ponekad ovakve ekscese i uloga, ja smatram, i Omladinskog resursnog centra i vas medija koji ovakve teme potencirate i nas koji radimo unutar vjerskih zajednica i čitavog obrazovnog sistema i tako, bila bi, dakle, da mi pokušamo stvarati, dakle, kod mladih ljudi, dakle, jednu vrstu, ja sad s ove kršćanske teološke strane kažem, dakle, mlade koji će biti, dakle, ti koji će dostati zapravo mir među ljude, mir u ono najširem, ne mislim ja na mir kao odsustvo rata i tako dalje, nego jednu vrstu, dakle, mirovnog aktivizma koja će omogućiti onda da ljudi, dakle, svih mogućih različitih pripadnosti, kod nas je, bar smo mi time bogati, dakle, koji će onda, evo, stvarati jedno društvo ili državu, kako god hoćete, ili grad u kojemu neće biti problem zato što je neko različito vjeruje, drugčije izgleda, drugčije govori jezik ili kakav i tako dalje, nego će, evo, se stvarati nešto što evo, Franjevački red i Sveti Franjo Asiški, koji je naš utemeljitelj, on je svakog čovjeka i svako biće i svako
svako svoje nazvao zapravo svojim bratom. I sad u ovom nekom novom narativu bi se kazali da su svi ljudi, dakle, različitih religija, različitih političkih uvjerenja, različite boje kože, tako dalje, zapravo naša braća i sestre. Ja bih volio kad bi na toj bazi se moglo, dakle, obrazovati mlade ljude i davati im usmjerenja da tako rade. Ja zato pohvaljujem rad Omladinskog resursnog centra iz Tuzle, zato što negdje u tom smislu ja mislim da oni i djeluju. Evo, samo za kraj, jedna rečenica, da li se osjećate slobodni i da možete djelovati bez pritiska kao predstavnici vjerske zajednice? Da, što se tiče, ja se ovdje u svojoj zemlji, u svom gradu osjećam potpuno slobodno i nemam nikakvih zamjerki niti na sustav u kojem živimo, a na koncu konca na ljude s kojima dijelim usud života u ovom gradu. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Naš gost u nastavku je Miloš Trišić, paroh Tuzlanski, sa kojim ćemo o istoj temi govoriti u pogledu pravoslavnih vjernika. Dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našli. Prije svega, evo, prema vašem mišljenju i iskustvu, koliko su mladi religiozni? Pa u današnje vrijeme dosta znamo po popisu 2013. godine da se 97% stanovnika u Bosni i Hercegovini izjasnila kao vjernici, mada je to više kvantitet nego kvalitet i po mom mišljenju i radu sa mladima, dosta mladih danas se izjašnjavaju kao religiozni ljudi, bilo da pripadaju trima tradicionalnim crkvama, vjerskim zajednicama ili drugim uvjerenjima, ipak i mladi ljudi nalaze sebe u vjeri, imaju svoj lični odnos sa Bogom kroz molitvu i kroz druge praktikovanje religije. Šta za njih predstavlja vjera? Jeste li imali evo priliku, i vi ste mladi i sigurno ste imali priliku i kontakti da razgovarate sa mladima? Pa recimo za pravoslavnu omladinu njihov lični kontakt sa Bogom vezan je kroz bogosluženja, kroz liturgiju, ali isto tako kroz, kako da kažem, u praktičnom životu, kroz svoje studentske dane, školu, prve ljubavi, treninge, sport. Mladi ljudi imaju tu vezu sa Bogom, pa znamo svi kad je pred ispit prije trema, pa kažeš joj Bože pomozi samo da bude sve dobro, da položim, ili joj Bože pomozi samo da me pogleda ta djevojka ili taj dječak, ili kroz sport joj Bože pomozi samo da odigram dobro u utakmicu ili tako da nije samo vezano je to za samu tradiciju u Bosni i Hercegovini, jer su ljudi ovdje tradicionalni, drže do svojih obreda, slavi se Božić, Vaskrs, Bajram, svi praznici. Pogotovo ovdje kod nas u Tuzli je dosta mješovitih brakova, onda u svim porodicama se slave svi praznici. Tako da smatram da su mladi religiozni, da je omladina danas na dobrom putu, da su dobri, jako obrazovani, inteligentni, živimo u vremenu 21. vijeka, interneta, internet mreža, imaju pristup svim informacijama o religiji. Recimo, u ranijem periodu nisu mnogo ni znali, uredili nišu u crkvu i džamiju, malo toga je znao o religiji, više je bio tradicionalista. Danas imamo vjeronauku u svim osnovnim i srednjim školama, djeca imaju pristup vjeri da se uče i da izučavaju. Ako nisu vjernici, lijepo je da znamo o svim religijama nešto, jer nas te različitosti približavaju, jer ne možemo znati ništa o tebi ako ne znamo u šta vjeruješ, recimo musliman, u šta vjeruje katolik. Više ćemo poštovati ako znamo na koji način oni vjeruju. I u Tuzli je to posebno izraženo, možemo reći, dakle i kod nas možemo govoriti o toj multikulturalnosti i interkulturalnosti. Pa Tuzla je jedan istinski multikulturalni grad, po meni najmultikulturalniji grad u Bosni i Hercegovini, gdje imamo istinski saživot, gdje živimo ne jedni pored drugih, nego jedni sa drugima, ima dosta mješovitih brakova. Pa kad govorimo i o zagrobnom životu, i groblja su nam izmiješane. Recimo na našem pravoslavnom groblju sahranjuju se svi bez obzira i mješoviti brakovi sve tri religije. Onda i mladi, recimo kroz Međureligijsko vijeće, koji je odbor za međureligijsku saradnju koji postoji ovdje u Tuzli, imamo odbor gdje su vjerski službenici, pa onda pododbor gdje su mladi iz sve tri religije, odnosno sve četiri, jer ovdje u Tuzli imamo jevrejsku zajednicu, malobrojnu, ali imamo, i kroz odbor žena. Tako da mladi imaju svoje projekte koje rade, oni su kroz igru, sport, radionice, da na taj način, pogotovo
kada imamo susrete tih međureligijskih odbora svih iz Bosne i Hercegovine, mi kad govorimo šta smo mi sve uradili toko godine, on si kaže, pa lako je vama, vi živite u Tuzli. Jer svi Tuzlu prepoznaju kao taj multikulturalni grad gdje nema tih nekih međunacionalnih, međuvjerskih tenzija, gdje svi, evo, mi kao pravoslavci, ja kao sveštenik ovdje 8 godina, potpuno bez ikakvih problema ispovjedamo svoju vjeru, živimo svoj liturgijski život, obavljamo svoje obrede. Kod nas za Badnje veče bude i komšija i Bošnjaka i Hrvata, malte ne više nego pravoslavaca. Da. Šta nam možete reći o aktivnostima u koje su uključeni mladi? Vi ste evo pomenuli da imate i ovaj segment. Koji su to aktivnosti, na koji način evo mladi zajedno sarađuju i kada govorimo evo i o religiji, koje su to aktivnosti koje se provode? Pa kada govorimo kroz saradnju u tom odboru za međureligijsku saradnju, mladi imaju svoje projekte, svoje radionice, to su više izleti, jer mladi najviše se druže na tim izletima, bližavaju se jedni sa drugima, uče jedni od drugima uz razumijevanje, uz toleranciju, pa kroz sportske aktivnosti, kroz podržavanje svih. Ima ovdje u Tuzli koalicija za borbu protiv mržnje, da. Podržavamo sve aktivnosti, širimo međureligijsku toleranciju i ljubav i razumijevanje, tako da su projekti mladih više vezani na te aktivnosti i imamo pri svakoj, evo mogu reći ja za svoju zajednicu, imamo Svetosavsku omladinsku zajednicu, Islamska zajednica svoju omladnu, Katolička crkva svoju omladnu i za sve projekte koji su potrebni mi zajednički sarađujemo, imaju tu turniri u fudbalu, tu svaki put pobjedi medresa. Moram reći često i u horu. Sjećam se dok sam išla u gimnaziju. Šta možemo reći, kako se osjećate kao predstavnici pravoslavnih vjernika u Tuzli? Da li se osjećate slobodno i možete li djelovati bez pritiska? Osjećamo se potpuno slobodno i bez ikakvih pritisaka i problema. Slavimo sve naše praznike. Vi znate da za Božić i za Vaskrs na trgu, Trg Slobode, jel se tako zove? Jeste. Na Trgu Slobode, recimo za Božić dijelimo kuvano vina, kolače za sve građane, za Vaskrs dijelimo na trgu vaskršnja jaja. Tu imamo i potpunu podršku gradske uprave i drugih organizacija koji nam im pomognu tada. Svi naši sugrađani podijele radost praznika sa nama. Ja ovdje, za koliko sam za 8 godina, nikad nije bilo incidenata koji su izazvani međuvjerskom ili međunacionalnom netolerancijom. Sada to je srećom tako u Tuzli. Imamo mi ispada nekih u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Nadajmo se da nikada neće biti u većini. Ali evo šta možemo reći kada govorimo o nekim oblicima religijskog radikalizma, ekstremizma, slanja fašističkih poruka. Da, u Bosni i Hercegovini, nažalost, na sve tri strane gdje su oni i drugi većina, imamo te međuvjersku netoleranciju koja je preuzrokovana čistom neznanjem. Ili, kao što smo na početku rekli, da je 97% ljudi se izjasnilo kao vjernici, a u državi u kojoj 97% ljudi se izjasni kao vjernici ne bi trebalo da bude korupcije, kriminala, mržnje, ubistava itd. Tako da, nažalost, ti ljudi koji imaju tu mržnju u sebi, u stvari više mržnju prema sebi i prema svom narodu iz kojeg dolaze, koji čine to, recimo, napade na džamije, na crkve, na objekte, rušenje spomenika, mezarija. Jer mi imamo projekat u međureligijskom odboru koji se bavi osudom. Dakle, na svaki takav događaj predstavnici sve tri konfesije, sve 4 gdje ima jevrejske zajednice, izlaze pred crkvu, pred džamiju, na groblje i javno osude to. Dakle, nismo za to. Prvenstveno što sami ljudi koji to rade, oni nisu istinski vjernici. Jer svaka religija i svaka vjera prvo što zna nas uči da volimo Boga i da volimo bližnjeg svoga. A kad Gospoda pitaju, Gospode, ko je naš bližnji? Gospod kaže da su bližnji svi ljudi oko nas, bez obzira na vjeru, naciju i na boju kože. Čovjek koji je istinski vjernik, kad pogledamo recimo kod pravoslavaca, katolika i u islamskoj zajednici, oni stari naši djedovi, bake koji su istinski vjernici, oni nikom ne žele zlo. Oni svakom žele dobro. Da, ali šta je sa ovim mladima kod kojih uspijevamo da vidimo neke pogrdne poruke, natpise, uzvike, ne znam, na susretima nekim? Malo ih je, ali kako dalje? Nekako kažemo na mladima svijet ostaje. To ste upravo, ali nažalost u sistemu i uređenju Bosne i Hercegovine u kojima živimo, gdje je podijeljena
praktički na 3 nacionalne skupine. Nacionalna skupa preko medija, nažalost imamo slike i prilike koji ponekad i gaje tu mržnju, pa onda mladi koji nisu imali recimo priliku da upoznaju svoje komšije, Srbe, Bošnjake, Hrvate, da se s njima igraju, da se druže, da izlaze, da razgovaraju, onda oni misle, oni su tamo neki neandertalci i onda pogotovo preko društvenih mreža, vidite danas, jer ja imam sve društvene mreže i u ime crkve, i u ime svoje lično ime od prvog dana, već 15 godina kako je krenulo, vidite da je neko nešto objavio na Facebooku, nešto da je bilo, da imamo milion komentara ljudi i mladih ljudi koji čitav dan sjede besposlani i samo ružne komentare, svađe, uvrede, ne znam kako im to ne smeta njihovoj duši, kako im to ne smeta, kako se ne razmišljaju da si ti povrijedio nekog čovjeka, da si povrijedio milion ljudi nekim svojim porukama. Nažalost i sistem djeca, omladina u drugim zemljama Evrope već u studentskim danima imaju poslove preko studentske zadruge, rade, bore se, onda on nema kad ni da sjedi kući na kompjuteru i da izmišlja toplu vodu i vrijeđa sve oko sebe. Dakle, trebamo sistemski da rešavamo probleme mladi, da nam mladi više ne budu na ulici, jer vi vidite u večernjim satima i mi dok smo bili mlađi izlazili smo i sve, ali izlazili se recimo petkom i subotom, vikendom. Sad vi svako večer imate pune ulice mladih jer nemaju zaposlenja. Nemamo danas ni sklapanja puno brakova, jer kad razgovaramo sa mladima, kao zašto se ne uzmate, zašto se ne ženite, oni kažu pa od čega ćemo živjeti. Prvo nemaju posla, pa onda nemaju rješeno stambeno pitanje, ne vide ovdje sebi budućnost i perspektivu, a za zdravu porodicu naravno da je potrebna ljubav i ona je glavna, ali potrebno da ti svoji supruzi i obezbijediš nešto. Da li je to krov nad glavom, da li je to neko zaposlenje, a i za svoju djecu, da razumijete da nemamo djecu sad, da nemaju od čega da žive, da ne možeš da mu kupiš kolica, tako dalje. Na lijep način ste to istakli i dotakli se samim tim evo još jednog velikog problema kod nas. Za kraj, da li politika zloupotrebljava vjeru ili religiju u Bosni i Hercegovini? Pa mislim da ima zloupotreba i sa naše strane, da se neki pojedinci, nažalost, zbog svojih sitnih interesa koriste politiku, ali i da politika koristi ponekada crkve i vjerske zajednice zarad nekih više ciljeva, ali mislim da je glavni tu problem restitucija imovine, da je sva imovina koja je crkvenim i vjerskim zajednicama i privatnim licima oduzeta 1949. godine i nije danas vraćena, pa samim tim i taj problem kad bi se rešio, mislim da bi i crkve i vjerske zajednice bile dosta rasterećenije i autonomnije u svom radu, ne bi zavisile ni od koga. Mogli bi da, kao što mi to non stop ističemo kroz povratak tu i restituciju imovine, mogli bi više da radimo sa mladima, da podržavamo njihove projekte, socijalne programe i tako dalje. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i na dolasku. Hvala vam, svako dobro želim. Poštovani gledaoci, toliko u još jednom našem druženju. Budite uz program Radio Televizije 7 Tuzla i hvala vam na ukazanom povjerenju. Do sljedećeg puta, ostanite dobro.